Nova znanstveno-istraživačka oprema, laboratori za proizvodnju sadnica, sve najnovije što se nudi na tržištu, a kada su u pitanju istraživanja u području vinogradarstva i vinarstva. Sa svim ovim susreću se studenti veleučilišta u Požegi, a kada su u pitanju poljoprivredni smjerovi. Ova požeška obrazovna institucija s razlogom je odabrana za održavanje konferencije za medije, a na kojoj su predstavljene stipendije koje se nude studentima biotehničkih znanosti. U sklopu razvojnog sporazuma za 5 slavonskih županija, Slavoniju, Baranju i Srijem, osigurana sredstva za stipendiranje studenata koji se školuju na visokim učilištima iz biotehničkih znanosti. Ovo je već treća godina da se te stipendije dodjeljuju. Razlog tome je zapravo što je poljoprivreda strateška grana svih 5 slavonskih županija. Na neki način trebamo poticati školovanje i na srednjim školama, a isto tako i na visokim učilištima vezano za poljoprivredna zanimanja. Na javni poziv ministarstva javljaju se visoka učilišta s područja Slavonije, Baranje i Srijema. Jedno od njih je i Požeško veleučilište, a koje trenutno broji 3 poljoprivredna smjera. Natječaj se odnosi na druge i treće godine, kad je veleučilište pitano, na drugu i treću godinu naših biotehničkih studija, znači naš studija VVV-a i studija prehrambene tehnologije. Od sljedeće godine će na tom natječaju moći sudjelovati studenti našeg novog studija enogastronomije, budući smo ove godine proveli upis u prvu godinu studijskog programa enogastronomije. Dosadašnja iskustva, ističe dekan, u prethodna 2 natječaja su pozitivna. Stipendije na ovom veleučilištu do sada je koristilo 120 redovnih i izvanrednih studenata. Treba naglasiti da na ovaj natječaj i ove stipendije dobivaju kako redoviti studenti, tako i izvanredni studenti, ravnopravno, pod istim uvjetima. Oni mladi ljudi koji već na svojim obiteljskim gospodarstvima mogu raditi i ostvaruju svoju egzistenciju, imaju priliku se obrazovati, imaju priliku biti poticani od države, imaju priliku se pripremiti za nastavak svoga rada na svom obiteljskom gospodarstvu. A razinu tehnologije primijenjene na obiteljskom gospodarstvu mogu unaprijediti stečenim znanjima koje će dobiti na našem visokom učilištu. Pozitivna iskustva ima i student smjera vinogradarstva, vinarstva i voćarstva Bože Đuzel. Gledajući koliko vrijedi stipendija, koliko dobivamo kao studenti, izvrsna je. Znači, pomogne puno. Ne trebam se brinuti, a još moji roditelji su isto mirni, znajući da financijski sam siguran. Stipendija iznosi 10.000 kuna po akademskoj godini. Na medijskoj konferenciji predstavljene su i stipendije Požeško-slavonske županije, a koje se dodjeljuju učenicima poljoprivredno-prehrambenih zanimanja, i to 3. godinu za redom. Ove godine je samo 37 učenika se upisalo, kao što je i dekan rekao, poljoprivreda je u Hrvatskoj dosta s upisima problematična, kako fakulteti, sveučilišta, tako evo i poljoprivredno-prehrambena škola. Nadam se da ćemo sa novim projektima i ovom stipendijom potaknuti našu djecu da se upišu i u srednju školu, a također evo i u veleučilište. Slabiji upisi u poljoprivredna zanimanja i na medijskoj konferenciji istaknuto je kao problem. Nažalost, sve manji broj učenika i studenata odlučuje se obrazovati u poljoprivrednom sektoru. To nije naša samo slučaj u Hrvatskoj, to je slučaj svugdje u Europskoj uniji. Takovi studiji su manje atraktivni. Treba promovirati poljoprivredu, treba ulagati u školovanje i obrazovanje ljudi koji su u poljoprivredi, i naravno da u tom kontekstu će ti rezultati doći tek za nekoliko godina. Mi ne možemo govoriti o rezultatima koji su rezultati sadašnjih stipendija odmah za sad u ovom vremenu, ali možemo govoriti za sljedećih 5 ili 10 godina. A kada bi se pozitivni rezultati dodaju, trebali i vidjeti.